Srdačno vas pozdravljam, naši dragi gledalci. Ja sam Božidar Prgonjić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Naše zdravlje u našim rukama. Tema ove emisije bit će stres. Na samom početku pogledat ćemo šta naši sugrađani misle o ovom problemu. Što vi mislite, koji je uzrok stresa današnjice? Mm, pa male plaće i sve skupo ovaj ubrzani stil življenja. Pa alkohol i cigarete, pa malo politika i tako. Prekomjerno živciranje, e, briga za nešto ili tako. Pa ja mislim da je nemaština i novac. Mislim da je stres prisutan od bilo čega i, i u svakom trenutku. U današnje vrijeme najveći uzrok stresa mladih ljudi i starijih, najviše je to nesigurnost života, nestabilnost, radna mjesta, onda ljudi nemaju financijskih tih poteškoća, to je uzrok najvećeg stresa. Sirotinja. Bolest, bolest, rak, rat, sobraćajni udes i tako slično. Neimaština, sirotinja, beda, kad nemaju ljudi para, to je najveći streh. Ekonomska kriza mislim da je to ovaj život današnji, znači pogotovo na ovim prostorima, jel, posljedice rata, najviše i današnja ova kriza. Sa nama u studiju je primarius doktor Petar Borović. Mi ga pozdravljam i dobro nam došli. Hvala. Kako bi vi definisali problem stresa? Šta je stres? Kako ga definisati? Jedno teško stanje organizma, kada je pred izazovom koji očekuje da ne može da leši, kada su njegove snage nedovoljne, nalazi se u panici šta sad uraditi. Na našu žalost stresa je bilo, bit će ga sve više. Znači, ljudi kažu, ja ne želim stres. Želeo ja stres ili ne želeo, stres dolazi. Stres imaju mladi, to je posebna tema. Te se imaju mladi u razvoju, posebna tema. Stres u braku, posebna tema. Kasne godine života, kad se vitalne snage gase, vid gubi se, čulo sluha se izgubilo. I ti stari znaju da se život gasi, oni ne očekuju ništa više od života, a mladi znaju da budu surovi. To je iz naše prakse. Kad ćeš jednom umreti, treba mi tvoja soba. Znači, dolazi vrijeme stresa. A kako bi definirali stres? Ima psihijatriska nalagana, simpatična definicija. Stres je začin života. Šta znači? Kakva je bila hrana ako nema začina? Nikakva. Kakva je hrana ako je previše začina? Nikakva. Zato stres delimo na eustres, prijatan, stimulativan, dobar stres i distres, težak, razarajući stres. Hajde recimo da pitamo naše gledalce, dragi gledalci, šta biste vi naveli pod eustres. Šta je to za vas bio eustres? Ispit. Prvi put kad smo se zaljubili, dopale se neke plave okice, zelene okice, Čra, šta se dešava? Crne okice. Crne Ima okice, dobro, može kod tebe. Da. Znači, šta se dešava? Oči se sretnuju, pocrvenimo, zarumenimo, se kaže mi kantić, pa se zarumeniš, pa pocrveniš, pa nekak neki čuperak je u glavi, pa neki leptirić je u stomaku, znači doživjeli smo lagani stres. Distres. Distres je teško stanje. Radili smo nešto dugo i nismo uspjeli. Ako se naporan posao završi uspehom, uspeh kompenzuje štetu koju smo napravili. Na primjer, domaćica je pravila ručak i dođu gosti i kažu, ja što je bilo dobro. I sve su pojeli. Ili se recimo neko je pisao neku knjigu, nije spavao danima i kad je, znači, uspeh kompenzuje. E sad, reakcija na stres zavisi od tipa ličnosti. Da li, da li ima posebni po tipovima poredeni način stresa ali je to globalno? Pa grubo Zna. rečeno delimo ljudi na tri tipa. Tip A, to su ljudi koji brzo misle, brzo govore, teško vama ako imate šefa tog tipa nikad nije zadovoljan, Uve gunđa, to je moglo brže, to je moglo kraće, to je moglo sa manje troškova i ti ljudi strahovito nama prave stres. Ti pa ljudi su koji brzo menjaju saradnike, a ja moram vas da otpustim, ja ću vas na drugo radno mjesto, ja sa vama nisam zadovoljan, drugog, trećeg, petog. To su ljudi recimo koji pitaju te kako si, pitaju vas kako ste i nisi ni stigo da odgovoriš, on odgovara umjesto vas, slušaj, treba mi posao. Imali smo u jednom preduzeću jednog direktora poznatog, odličan čovjek je bio, bio vrlo, vrlo strog i što god da mu kažete javno, on je glumio ljubaznu osobu, on kaže drago mi je. Što god da mu kažete? Jednu danas se je desio, bio je kolegium, kolega nije došao na kolegium, a to se ne smije dogoditi. I kolega dolazi pred svima nama, kaže direktore, oprostite, meni je malo preumrla žena. On kaže, drago mi je, drago mi sebi. Onda je čovjek proključio. Pa kaže, čovjek će je. Teka je onda, kad je drugi put proključio, onda se trgo, opšte vas ne sluša, tip C, potpuno druga krajnost. Dobri ljudi, korektni ljudi, ovaj tipa često umiru od naprasne smrti. Tip C, dobri ljudi, vrlo korektni ljudi, ali smo mi prema njima nepravedni. Kažu našem narodu jedna dobra izreka, čuvaj se besa mirnog čovjeka. Jer ako je neko loš, taj ljudi obično kažu, znaš, on je povezan sa kriminalcima, njemu nemoj da se zameriš, ko zna šta možda ti uradi. A ovo je dobar. Kao da je dobar blesav. Ako je dobar, možda mu zakidneš i novac, da mu ne vratiš dug. I mi od tog dobrog čovjeka pravimo imbecila. I on se jednog momenta iznervira, i onda ljudi kažu, jao šta bi. Mi želimo da ljudi budu tip B. I on specijalno predavanje koje traje sad i po najmanje, koje držim tim funkcionerima, ljudima koji su na visokim položajima, formiranje ličnosti otpore na stres. Znači oni moraju, sad ne bih otvarao tu priču, znači to su ljudi koji dobro planiraju, nikad nisu žurbi, nikad nisu pili napitke koji podižu nivo hormona stresa. Ne piju kafu, nikad nisu pili alkohol ni pušili, hrane se dovoljnim količinama vitamina B, znači žitarice i tako dalje. To su ljudi koji se bave sportom i koji mogu da podnesu veliki napor. Znači, najvažnija osobina, opušteni, dobro planiraju napred, imaju mrežu prijatelja sa kojima sarađuju, znači na koga mogu da se oslone i mi savjetujemo ljudima, ali naravno danas ne pričamo o tome, to je jedna ne. ogromna tema, formirati sebe da budemo spremni da podnesemo stres. A, da li to onda može biti genetski da se nas, nasledi sklonost ka stresu? Ka... Genetski znači, ako uzimamo jako začinu hranu, biber, senf, sirće, vegetu, sosove, puno slatkiša, mi u stvari sebe reprogramiramo da smo takozvano kratkog fitilja, da planemo, da se izvičemo. Poskao, jao, znate, izvinite, i stalno smo u nekakvom sukobu. Znači, genetika možda bude samo polazna osnova. Ako uzimamo dovoljno voća, žitarica, povrća, tada genetika bude snižavana i nema problema. Da li kompleksi razni koji su kroz život stvoreni, da li oni utiču na povećanje to. može i to da bude kompleksi. To je negativni stres, ili tako? Pa dobro, to bi bio, znači, znači nije eustres, nego distres, težak je stres. Ono što je posebno važno, što ljudi strašno zaboravljaju, Ljudi ponekad i ne shvate da su u stresu. Ljudi kažu, obično tada ljudi koji piju kafu, ne povećaju pijenje kafe i povećaju cigarete. Da bi se stvaro hormon stresa, treba nam do, u tim momentima 4 do 5 puta više C vitamina. Ko se seti naranči. Tada baš navale na kafu i cigarete, a cigareta svaka uništava 20 mg C vitamina četiri cigarete mi smo potpuno uništili našu dozu C vitamina koju smo danas uneli. A u tim momentima, da bi zaštitili mozak od problema, posebno nevne ćelije treba nam dosta B vitamina i treba nam C vitamina. Upravo tada savjetujemo, dragi naši gledalci, kada ste u najvećem stresu, tada kupite limun, grep ili naranč. Drugi, drugi problem. Ljudi su u jako stresu i onda vidiš ga da je stalno grču, vilice stisnute, stalno je namršten, krvu daj nasmej se, znaš imam probleme, svesno ili nesvesno, i tada se navali na kafu. Tu je najveći problem stresa. U stresu, da bi sačuvali mozak od problema, da ne bi došlo do poremeće funkcije, depresije i tako dalje, tada nam treba enormne visoke doze vitamina B. Svaka šoljica kafe potpuno uništi B vitamina. I zato kod tih ljudi, ako su u stresu, a svi smo u stresu, prema našem istraživanju, 84% stanovnika Srbije izjavilo, i Bosne, i Hrvatske, i Makedonije, i Crne Gore, izjavilo je da su pod stresom. 42% da ima problem sa spavanjem. 40% da ima problem sa stalnom umorom zbog stresa. Da imaju nervozu, da se bude i tako dalje Tipična stresogena pojava. I tada, umjesto da to stišaju uzimaju kuvanu pšenicu, B vitamin, da uzimaju voće i povrće, ljudi navale da začine na puno kafe, uništavaju zdravlje i onda, ako neko vreme traje, može doći do takozvani psihosomatske bolesti, čiru stomaku, bukne alergija, kožena često bukne štitna žlezda, I na jednom kaže, znate, imam poremeće štitne žlezde, neko dobije alergiju, pad imunitete kod tipa B, Kod tipa C, ona treća grupa, koji su dugo pod stresom, oni se povuku, kažu nemojte me zvati, povuku se i prosto trule u sebi, vidite kako postaje sivo-žut, podočnjaci, i u tim momentima strašno pada nivo antitela. Ako traje dugo, ako ne zna da ga razreši, taj tip ljudi često dobija tumore. Kažu zamisli čovjek, imao je taj problem i pored toga dobio je tumor. Znači, važno je kako živimo u fazi stresa, dosta C vitamina, dosta B vitamina. Biblija kaže sunce da ne zađe u vašem gnjevu. So, za so psihijatrijske stanovišta, odlična stvar, ako to rašistimo, stres smo anulirali. Znači, što prije, što prije da se... <coughs> da se stvari smire. Da, hvala vam. E, doktore, da li postoji određena skala stresa ili pojačini stres koji možemo doživjeti? Da, da, postoji, to je jedna pojava, ali zavisi kako doživljamo. Veliki Kipling je rekao ovako, ako možeš ostati miran, kad na tvom putu svi izgube glavu i prstom ukazuju na tebe, pa ste ostati miran. Ako sačuvaš povjerenje kad svi ostali sumnjaju, ako im ne zameriš ne zameri to nemaju poverenja, ako ne lažeš kad čuješ laži, ako ne mrziš kada te mrze, ako se ne praviš suviše dobar, niti govoriš suviše mudro, ako umeš dobrim ispuniti dane i svaki minut svog života i svakog trenutka ideš pravim putem, tvoja će biti zemlja i svo njezno, njeno blago, jer bit ćeš čovjek sine moje. Ovo je poruka za sve nas. Ako budemo plemeniti, stres nas se ne dotiče. Ako je meni problem na stresu, posao. Znači, uvek kažem ljudima kad držim nastavu završnim godinama na nekom fakultetu. Sva si završio fakultet. Imaš dva izbora. Jedan deo vas će se da bude rukovodilac, da bude direktor. Bićeš nametnu sa strane, kolektiv te neće prihvatiti i stalno ćeš imati probleme. Oni od tebe će imati stres, i od njih stres. Ne. Kažem, nemojte žuriti, polako se upoznaj sa materijom, nemoj žuriti da bude šef, ponovo kumuliraj znanje i veštine, malo ćeš biti na nekim ljudima čudan kao nije znao da se probije. Uvijek kažem, ljudima na, na, u vrhu položajima, koji su na visokim položajima. Nemoj biti nepošten. Ne sebe radi, ne mene radi, sebe radi. Možeš da ju ukradeš, niko da te ne uhvati, da napraviš neki kriminal dokle te opljačkaš pare, nećeš biti sreće. Kad budeš trebao da koristiš to, napravit ćeš sebi stres, kad budeš trebao da koristiš to što si ukrao, opljačkao, prevario nekoga, državu ili privatno, ništa se ne menja, počeće da te progoni savest. Uletećeš ćeš u neku psima, psihosomatsko bolenje ili ćeš imati hipertenziju, povećane masnoće, problem sa cirkulacijom, nešto će te stići, umjesto da uživaš opljačkanom, ukradenom, ti ćeš patiti i na kraju ćeš biti žrtva svoje pohlepe. Ako budeš bio pošten, i to što praćam se studentima, završi si studije, poštuj starije, nemoj biti nenormalan da žuriš da budeš direktor. Šta ti znaš o poslu? Znaš samo teoretski. Kumuliraj znanje, kumuliraj veštine, pitaj za savjet starije, i pojavi se problem. Ti si sve znanje, tvoj mozak radi neopterećeno i sad na jednom ne može niko da ga reši. Ogromna je šansa da ćeš ga ti rešiti. Tog momenta će se začuditi pazi kako ovaj to zna. Tog momenta ti u bazi raste rating. Drugi problem, nastavi da kumuliraš znanje i veštine. Pitaj, Savjetuj se, razmišljaj. Drugi problem, ti imaš rješenje. Onda te baza, onda te baza voli, sada tvoj dolazak na posao više nije stres. 90% ljudi na posao ide sa stresom. Jao, strašno. Umjesto da se raduje, zarađuje novac. Ide sa stresom jer nije znao to da uradi. Dalje, posto si omiljen u kolektivu, sada te kolektiv želi za rukovodioca, plata ti raste, pišeš recimo ako si u nauci učbenike, knjige, držiš predavanja, putuješ po svetu i posao. Umjesto da ti bude stres, da ti bude patnja, da čiru čiru stomaku, ulcerozni kolitis, alergiju, štitnu žlezdu, tebi posao postaje izvor zadovoljstva, kreativan si, stvaraš, u porodici te vole naravno, uspješan si, svi te vole i ti si napravio. Znači napravio si od posla umjesto problema, napravio si izvor zadovoljstva. Onda te skala stresa ne pogađa. Inače, skala stresa je ovako. U anglosaksonskim zemljama najgori mogući udarac je smrt bračnog druga neočekivan. Malo je tu problem financija. Međutim, u Južnoj Americi smatra se najgori, znači skala stresa od jedan do sto, najgori mogući udarac gubitak majke. Oni imaju one očaravajuće pesme o majkama, o majka jedna jedina neponovljiva, ko ženu ćeš naći drugu. Ali u na Balkanu, kod nas, smatra se vrhuna stresa kad izgubiš dete. Majka je majka, otiće svojim putem. Žena je žena, ok, otiće, donaćeš drugu. Dete nećeš više naći. U Japanu, najveći mogući, stres, oni imaju problem stresa, sagorevanje, to je poseban tip ljudi, one idu na negodišnje duge, najgori mogući stres je u Japanu gubitak posla gubitak ugleda, jer poslati daje ugled. Dalje, ako se kumuliraju dva i tri faktora, i radostan događaj je stres, znači radostan događaj je stres, ako se kumuliraju mogu da budu štetni, prema tome moramo biti razumni da prihvatamo te mogućnosti. Jedna od, od preventiva o kojoj ćemo kasnije razgovarati, najveća preventiva učinite svakog dana bar jedno dobro delo, ali ne nekome ko je bogat, pa sad vratit će ti se, nego nekome ko neće moći da ti vrati. Čini ti dobro, tam ne dosad. E, zašto su hormoni stresa loši za naš organizam? Šta se dešava u tome? U hormonima stres, znači stres nas priprema za bitku ili za bekstvo. Organizam je sad uložio strahoviti napor da se od pravog neprijatelja ili imaginarnog zaštiti. U tim momentima počinje eksplozija hormona. Nadobrežna žlezda, prvo se ideja događa u talamusu, aktivira hipofizu, hipofiza kao glavna žlezda aktivira sve ostalo i tada iz nadobrežne žlezde uleću, to su glandule sine duktibus, znači direktno u krvotok, uleću hormoni stresa, kortizol, adrenalin i ostali. Šta se događa? Ceo organizam je ubačen u 15. brzinu. Jetra brzo priprema, znači oslobađa glikogen, razlaže na glikozu, zato ljudima strahovitu stresu ili kad piju kafu raste šećer. Iz depoa mase ubacuju krvotok. Krvotok je prepravljen masnoćama, zato idemo, ako dugo traje kafa, cigarete ili stres, idemo u srčani ili moždani udar. Previše masnoća, organizam iscrpljuje se. Ako ne napravimo pauzu, to ćemo drugi put da pričamo o tome, Dolazi do iscrpljivanja pogotovo što niko ne uzima C vitamin, niko ne uzima B vitamin, ta treba uzimati dosta voća. Ljudi se neset na kraj pameti mu nije da uzima voća i onda znači previše hormona stresa ponaša se kao otrov, truje organizam, kasnije ćemo razgovarati u drugoj emisiji šta se događa. Znači dolazi do problema i dolazi do otkazivanja pojedinih funkcija. Znači, svjesni smo da nas stres u životu raznih oblika ne može mi ići. Ali šta da uradimo kada doživimo stres? Kako Prvo da preveniramo. Ako mi je stres porodica. Ja sam neki dan imao nastavu studente i upravo sam u tome razgovarao, sat i pol. Ako je stres porodica, najvažnija stvar je imati dobru porodicu. Dobra porodica, kuta kraja. Nažalost, naši ljudi, naši ljudi cene te kad nešto izgube. Kad izgube ženu, šta kaže, ja bi sada sve uradio da povratim osmeh na njenom licu, da povratim ljubav koja je bila u početku, ali on se poigro kao jedna, druga, treća, peta, kao ja sam frajer, ja to mogu, ma šta, kad je izgubio, onda on, on shvata, imao sam par pacijenata koji su ulatili strašnu krizu, dok okay, je žena bila gru, živa, uvijek su bili grubi. Šta je? Uvijek su bili onako neprijatni. Što god ona njima kaže, uzmi kao, šta ti meni? Kad su umrle, onda su došli danima, mesecima, plakali. Pa kaže, zašto je? Koliko ste puta rekli ženi da je volite dok je bila živa? Pa kao šta je od njoj da kažem, to zna. Zašto niste ponovili? Kad ste kupili cveće? Kad ste zagrali? Kad ste izveli negde? Ko šta ja nju da izvodim? Pa kom je važno u životu? Ako imamo dobar brak, ako je stres, recimo, u okolini, na poslu, znači ima čitava skala ponašanja šta uraditi, učiniti sve da se to zaustavi, da ne bi nastupile posljedice i na kraju podlazak na posao, odlazak u Imam pacijente koji kad dođe u porodicu, skoče u pritisak, jer je toliko zatrovo odnose sa ženom i sa decom da mu se ne mili ili beži u alkohol ili beži u droge, napravi od života pakao. Prema tome, praštajmo, volimo one koji su oko nas, posebno našeg bračnog druga. Ne postoji značajnija veza na ovoj zemlji nego bračni drug, dobar brak, ali se to gradi. Hvala vam. Dragi gledalci, gledali ste još jedno izdanje naše emisije Naše zdravlje u našim rukama. Hvala vam i ostanite uz nas.